I zadnji potez vuče Stanković, ali kasno 2:0 je. 2:0 vodi Hajduk u samoj završnici utakmice. Senijad Ibričić, vidjeli ste kako tamo bezvoljno, nevoljko djeluje ta obrana Dinama. Kalinić je dobro to namjestio Ibričiću, a onda Ibričić sa 18 metara neobranjivo. Ništa tu nije mogao napraviti. I onda u 74. minuti stiže vodstvo Splićana. Nakon akcije Caktaša i Sušića, Milevski propušta za Andriju Balića, koji neobranjivo pogađa i nastavlja sjajan golgeterski niz. 5. pogodak u posljednja 4 nastupa.